Prvo bi se željela zahvaliti svim djelatnicima žurnih službi, a osobito dakle, našoj policiji i vatrogascima, što omogućuju da Hrvatska bude sigurna turistička destinacija, sigurna kako za naše turiste, tako i za naše građane. Ministarstvo turizma i sporta od 2003. godine je zajedno su u projektu suradnje sa HGSS-om, isto tako sudjeluje i 2009. sa financijskom potporom i medicinskim timovima diljem naše obale, a isto tako je i u suradnji ponosno suradnji u projektu Ministarstva unutarnjih poslova gdje je Hrvatska kada sigurna turistička destinacija. Vrlo nam je važno da se naši turisti osjećaju što više kao kuće i ovo je samo dokaz da je i ove godine preko 100 policijskih službenika se uključilo u ovom projektu i svakako omogućuje da Hrvatska i dalje sigurna turistička destinacija. Koji su po vama najveći izazovi ove sezone? Pogledajte, ja se svakako nadam da će požara da neće biti požara i da ovakvu situaciju vidjeli ste i kako naši vatrogasci su i policija promptno reagirali i zaustavili ovaj požar. A svakako se nadamo da će što više tih biti dobrih i lijepih bruzaka koji će pomoći našim turistima, ali i našim građanima da prebrode kao ovo izuzetna vremena, s obzirom na klimatske promjene što se događa oko nas. Svakako nam je u interesu da imamo što više vatrogasaca.